Liječenje fobija. Podsvijest je možda najbolje mjesto za suočavanje s vlastitim strahovima. Novo istraživanje tvrdi kako mozak može procesirati fobične slike i kontrolisati reakciju na strah ako ih primi nesvjesno. Kada su naučnici pokazali grupi mladih, odraslih žena slike pauka, ubačene između slijedova slika cvijeća, reakcije na strah bile su znatno blaže. Iako smo očekivali i promatrali aktivaciju neuralnih regija koje procesiraju strah, pronašli smo i aktivaciju u regijama koje regulišu emocionalne i behavioralne odgovore na strah, te smanjuju svjesno iskustvo straha, izjavio je dr. Bradley Peterson, direktor Instituta za razvijanje uma u dječjoj bolnici u Los Angelesu. Lakše se nosimo s nesvjesnim strahom. Proces dijeljenja ciljanih slika između neutralnih slika zove se obrnuto maskiranje. Slike cvijeća koje su se prikazivale duže vrijeme maskiraju sliku pauka, koji je prikazan samo na kratko. Stoga gledaoci ne percipiraju svjesno fobičnu sliku za razliku od njihovih mozgova. Kratkotrajne slike paukova aktivirale su dijelove mozga povezane s trenutnim odgovorom na strah, ali su isto tako aktivirale dijelove mozga povezane s regulacijom straha. Kada se slika pauka prikaže dovoljno dugo da ju se i svjesno primijeti, trenutačan odgovor na strah bio je veći, dok su područja mozga koja regulišu strah ostala neaktivna. Suprotno logičkom predviđanju, izgleda da je naš mozak bolji u procesiranju stimulasa straha kada je suočen s njime bez aktivne svijesti osobe, rekao je Paul Siegel, profesor psihologije na Državnom sveučilištu u New Yorku. Naša otkrića pokazuju kako bi fobični ljudi možda bili bolje spremni suočiti se sa svojim strahovima ako prvo nisu niti bili svjesni da se suočavaju. Naučnici vjeruju kako bi se njihova otkrića mogla koristiti za poboljšanje tretmana za poremećaje tjeskobe kod djece i adolescenata.